Na Bijelu nedjelju u nazočnosti brojnih žitelja općine Kravarsko i župljana župe Župna crkva Uzvišenja Svetog križa u Kravarskom svečano je otvorena nakon izgradnje. Misno slavlje i posvećenje crkve predvodio je sisački biskup Vlado Košić, a misiji je nazočio potpredsjednik vlade i ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved, zamjenici župana Zagrebačke županije Damir Tomljenović i Ervin Kolarec, načelnik općine Kravarsko Vlado Kolarec, te predstavnici gradova i općina, brojnih udruga, vatrogasci i članovi kulturno-umjetničkih društava. Zahvaljujem se svima dobročiniteljima koji su nam pomogli u izgradnji Župne crkve, financijski pomoći Republike Vlade, Zagrebačke županije i svim onim drugim dobročiniteljima koji su uplaćivali iz svoga džepa da bi danas ovdje mi mogli stajati pred jednom lijepom građevinom kao što je ova nova Župna crkva. Stara Župna crkva stradala je u Petrinjskom potresu 2020. godine i jedan je od simbola stradanja na području Zagrebačke županije, te je ujedno i prva u potpunosti obnovljena crkva nakon potresa u Sisačkoj biskupiji i u Zagrebačkoj županiji. Gotovo je istih dimenzija i oblika, a sagrađena je u svega godinu dana i 3 mjeseca od početka uklanjanja starog objekta, na istom mjestu, na uzvisini usred Kravarskog. Zvonik je izgrađen po uzoru na onaj koji je srušen bombardiranjem u Drugom svjetskom ratu, a novost su i nadstrešnice nad svakim ulazom. Jedinstven je ovo primjer da u tako kratkom vremenskom periodu se izgradi crkva. Sigurno da nije bilo jednostavno. Vrlo često sam prolazio ovdje, susretao se s načelnikom i sa odborom za izgradnju crkve, pratio tu brzu i snažnu dinamiku koja je ovdje bila vidljiva svakim danom i evo nas danas ovdje svjedočimo završetku izgradnje ove crkve. Kroz decentralizirana sredstva Vlade Republike Hrvatske za obnovu javnih objekata, županija je za izgradnju crkve dodijelila 1,4 milijuna eura, a pomoći će i u potpunom zatvaranju financijske konstrukcije. A odmah mogu najaviti da ćemo ovaj tjedan Vladu osigurati ova dodatna sredstva koja ste nas tražili, a to je nekakvih 250.000 eura. Inače, temeljem županijskog javnog poziva za obnovu zgrada javne namjene do sada je potpisano 75 ugovora vrijednih 16,5 milijuna eura, od čega 8 ugovora za područje općine Kravarsko ukupne vrijednosti 1,8 milijuna eura. Dodajmo kako je na području Kravarskog u potresu bilo oštećeno oko 550 objekata, a u prva 2 mjeseca obnovljeno ih je 90%. Danas imamo još samo 8 obitelji koji nisu u svojim kućama, koje su u privremenom smještaju, ali nadam se da ćemo i njih smjestiti u njihove objekte kroz 6 mjeseci do godinu dana.